Ovo ovdje je opasno mjesto u kojem se nalazi nasmijani čovjek. Moram vas upozoriti da ako za 2 sekunde ne lajkujete ovaj video i subscribeujete se na moj kanal, nasmijani čovjek će se pojaviti na vašem prozoru i razbiti ga. Zato ostavite like, idemo. 1, 2, gdje ste ljudi, evo nas u novom videu i danas kao što možete vidjeti po naslovu ovog videa, nasmijani čovjek se sve više i više pojavljuje ljudima na prozore i napada ih. A ja ga danas prizivam. Ako ga vidite na svom prozoru, obavezno se sakrite i zaključajte. Znači morate biti jako tihi da vas ne čuje, zato što je previše opasan. Jo, gledaj, ja idem, propaze dole ljudi, jeste vidjeli bilo, znači doslovno ovdje neka rupa u podu i ovdje ćemo prizivati tog nasmijenog čovjeka, znači moram pas da ne propadnem u ovo. Gledajte kako se raspada ova kuća ljudi, znači ovo je prestrašno, ako se ovdje nasmijeni čovjek pojavi, ja sam nadrljao, znači idemo, kamerman je dođi, idemo ovdje. Okej, nasmijeni čovječe, da li si unutra? Na šta liči ova kuća, sve je raspadnuto doslovno, ako tu, evo vidite ovdje je jedan prozor, tu je drugi prozor. I tamo je ogromni treći prozor gdje ćemo prizivat nasmijanog čovjeka ljudi, zato ostavite like, vidjeli ste kako izgleda nasmijani čovjek, znači doslovno je previše nasmijan i bijele je boje, znači cijelo tijelo mu je bijele boje, tako da ako se ovdje pojavi ja ću nadrljat definitivno, vidite na šta liči ova kuća, znači doslovno sve je razbacano po podu. Evo vratio sam se kući, idem po preparate za prizivanje ljudi, znači moramo prizivat, zaboravio sam doslovno olovku i papir sa kojim ćemo prizivat tog nasmijanog čovjeka, dođi idemo unutra, znači ovako. Način na koji ćemo prizivati, sad ćemo pokazati, znači na papir ćemo doslovno nacrtat smile, nećemo mi sad govoriti, kad dođemo u onu strašnu kuću ćemo pokazati, znači dođi, idemo unutra. Pronašao sam neku svesku, to je zbilježnicu, ali vidite vi na šta liči taj čovjek sa prozora, nasmijani čovjek, znači evo gledajte ovo, pogledajte ga izbliza, znači the man from the window, prestrašno izgleda, znači ja ne mogu vjerovati, evo ovdje napada nekog zeca, doslovno pogledajte ovako on izgleda, znači dugačak je kao Slenderman, ali ima bijelo tijelo, znači nekako čudno tijelo i nasmijano lice i oči su mu nekako jako, jako čude. Pogledajte video, lajkujte video ako ne želite da vam razbije ovaj čovjek prozor doslovno, obavezno lajkujte, znači evo 2 sekunde idemo, 1, 2, Micko i ljudi, slušajte me sada, uskoro je vrijeme da idemo prizivati onu strašnu kuću tog nasmijenog čovjeka, ali prvo, sada ću vam pustiti priču od neki dan kada sam gledao nasmijenog čovjeka da saznate više o njemu, koliko je zapravo opasan i da... Evo nas ljudi, sada kada ste saznali priču nasmijenom čovjeku, pogledajte koliko prozora zapravo ima ovdje oko mene, 1, 2, 3, 4, 5 prozora, 6, 7, milion prozora. I zato ga neću prizivati ovog kod sebe u svojoj kući, zašto će biti previše opasno, zato idemo tamo u tu strašnu napuštenu kuću drvenu, vidjeli ste sami kako izgleda previše strašno. Ljudi, evo me, stigao sam kao što možete vidjeti, došli smo do te strašne kuće kao što možete vidjeti s romobilom. Previše strašno, tako da sad je vrijeme za prizivanje, ostavite like obavezno, ja ne mogu vjerovati šta ja radim za vas. Nasmijani čovječe! Da li si tu nasmijeni čovječe, what the fuck? Evo nas tu smo, ponio sam bilježnicu kao što možete vidjeti i olovku. Uskoro kreće prizivanje, a vani se spračuje, pogledajte za mene kak je loše vrijeme, doslovno, znači vani se vide oblaci, što je ovo roda, gle ovo. Vidio šišmiš neki veliki ovdje, znači sad imam sve osjećaj da će izletit ovdje nasmijeni čovjek iz ovog bunara. Gle ovo koliko je dubok bunar. Zamisli odavde izleti nasmijeni čovjek i ja bi se usro od straha, znači doslovno idemo unutra, gledajte ovo. Penjamo se na ovo, znači pogledajte vi ovo. Najgore od svega što je nasmijeni čovjek previše jak, znači tu ćemo ga prizivati ljudi, gledajte vi ovo. Slušajte me ovako ljudi, kamerman me doslovno ostavio samog u ovoj kući, kao što možete vidjeti iza mene ogroman prozor, imam osjećaj kao da će nasmijeni čovjek izletit svakog trenutka, ali još ga nismo počeli prizivati, tako da ovako, htio sam reći da ostavite taj like, subscribeujte se na moj kanal, zašto ja ovo radim za vas, pogledajte gdje se ja nalazim, znači gledajte na šta strop liči, doslovno sve u najgore moguće rasulu, sve je raspadnuto, uništeno ovdje, kao da je nasmijen čovjek bio ovdje i uništio sve, znači sa svojim onim opasnim kanđama. Tako da, idemo sad ovdje u ovu tu prostoriju prizivati, znači... Ovako ljudi, još jedna važna stvar koju vam nisam rekao je da sam postavio sve kamere oko kuće i kod svih prozora, znači ako prizivanje upali, pokušat ćemo vajda snimat tog nasmijenog čovjeka, vajda će kamere uhvatit nešto. Gle ovo, tek sam sad skonto, gle što je na zidovima nacrtano. Pogledajte vi ovo, ko je crto ovo? What the fuck? Ovo je previše creepy, čekaj, ovo je love. I doslovno ima kao kanđe neke, gdje pišite u komentare da li je ovo creepy, doslovno, znači, vidite vi ovo, ima oči ovaj, what, i srce, ja ne mogu vjerovati što je sve naslikano po ovoj kući, ajmo malo prvo pregledat zidove, prije nego što započnemo prizivanje, znači, doslovno, da li piše išta, gore piše Mateo, what the fuck, jel vidite, ola, kako mrzim i sam ovoj kuće, znači, doslovno, ima oči koja će izletit nešto iz ovog tu, iz ove tu
posteljine plakte. What the fuck? Šta je ovdje? Da li ovdje ima neki... Da li ovdje nešto je napisano? Ovo je neki papir, šta je ovo? Raspadaju se zidovi. Zidovi se raspadaju, what? What the fuck? Ljudi, ovo je trulo. Ovo možemo šakom doslovno, gledaj ovo. Vidio ovo šakom... Doslovno se šakom može razvaliti, gledaj ovo. Gledaj ovo. Znači, doslovno se šakom može razvaliti, ja ne mogu vjerovat. Znači, počinje vani se zbračivat, idemo sad na prizimanje, vidite vani. Joj, sad sam ozlijedio malo ruku. Tako da spreman sam sada da krenemo. Spreman sam ljudi za prizivanje, znači pao je skoro mrak. Kamere su vani sve postavljene da snimaju, znači spremne su da uhvate bilo šta što se kreće oko ove kuće. Znači nadam se da ćemo uhvatiti i snimiti tog nasmijenog čovjeka ako se uopće pojavi. Tako da idemo ovako za početak prizivanja. Trebamo nacrtati tri smajlića, znači onog osobu koja se smije, znači tri puta. Evo ovako idemo, gledajte sad ovo. Znači doslovno crtamo ovako krug. Oči crtamo ovako, znači taj nasmijeni čovjek, koliko ja znam, on ima oči ovako krugle na papiru i crtamo veliki osmijeh. Doslovno, pogledajte na šta uliči, molim vas pogledajte, ali vidite. Znači veliki osmijeh. I idemo ovdje pored njega još jedan, gledajte ovo. Znači crtamo ovdje i treći zadnji ovdje ovako, vidite. Pogledajte koliki su, znači doslovno smo nacrtali tri ova nasmijena čovjeka na papiru i sad. Sljedeća stvar ljudi, ja se tresem od straha, bojim se jako, znači sljedeća stvar koju trebamo uraditi je samo napisati preko ovih tu glava. Nasmijani. Sorry što ovako loše pišem, ali takav mi je rukopis i opet. Nasmijani. Trebamo par puta, znači. Nasmijani. Pogledajte ovo. Evo ga, pišemo. Evo ga. Još jedan ovdje. I nasmijani, pogledajte vi ovo. I sad izgovaramo četiri puta nasmijani čovjek. Znači ne znam ja zašto četiri pisalo na internetu, tako to idemo, jeste spremni? Nasmijani čovjek. Okej, okay, to je to. Završili smo. Idemo sad da provjerimo. What the fuck? Čuo se nešto ljudi. Pustio sam kamere, vade su snimile. Idemo se sakriti ovdje u kut. What the fuck? Ja to nasmijeni čovjek bio. What the fuck? To je nasmijeni čovjek. Ljudi, ja mislim da unutra nasmijeni čovjek. Idemo ovdje. What the fuck? Mislim da je tu. Čuo se nešto unutra, 100% sam siguran, vidio sam nešto unutra. What the fuck? Ne. Pitam se, jel se vidio na ovoj kameri, znači ovdje se nešto vidio, 100% sam siguran. Ljudi, malo sam upao kroz ovo. Ja ne mogu vjerovati da pobjegnem odavde, ljudi, ja mislim da je prizivanje upalo, a što vi mislite? 100% sam siguran da je prizivanje upalo. What the fuck, ja ne znam što da radim, nasmijeni čovjek se pojavio, 100% sam siguran da sam ga snimio. Bježim odavde, ovdje više nije sigurno. Idemo ljudi, ostavite like brzo. Nasmijeni čovjek će me ubiti doslovno. Bježi. Ajmo gas. Ljudi, idemo brzo do moje kuće. Ne, jedva sam se spasio. 100% se pojavio nasmijeni čovjek, jeste vidjeli na kameri. Bježimo odavde. Wow. Idemo. Evo nas, jedva sam stigao do svoje kuće živ. Dobro je. Jedva sam stigao živ kući, ljudi, jeste vi vidjeli ovo, ovo je previše strašno bilo. Crkao sam, znači jedva sam pobjegao. Još samo treba da se pojavi taj nasmijeni čovjek u mojoj kući na prozoru, sad se imam osjećaj da će se ovo pojaviti. Jao, štak se sad pojavi, ljudi. Jao, ja ne znam šta sad da radim, štak se pojavi na mom prozoru, ljudi. E, ovako, ovdje završavam video, iskreno se nadam se svidio, ostavite taj like, subscribe se na kanal, ja sad idem u kuću na spavanje, bojim se jako, neću moći spavati od straha, zato ostavite like i to je to, vidimo se u sljedećem videu, ćao!